S nama je Andrej Lukić, jedan od onih koji će zasigurno započeti današnju utakmicu s Lokomotivom u Kranjčevićevoj. Andrej, protivnik za kojega se usuđujem reći da je na ovom trećem gostovanju bijelo-plavih ove sezone i najzahtjevniji, kvalitetom najbolji. Pa svakako, složio bih se s vama. Lokomotiva je stvarno jedna ozbiljna momčad, što smo i vidjeli sad kroz ove europske utakmice, da se radi o stvarno jednoj ozbiljnoj i čvrstoj momčadi. Ali ništa, mi smo se pripremali ovaj tjedan najbolje za njih, analizirali smo ih na svakom koraku i vidjet ćemo danas što utakmica nosi. Oni su dosta loše započeli sezonu kada je HNL u pitanju, imaju dva remija, jedan poraz od Dinama, sigurno je to učinak ispod njihovih očekivanja, međutim, spomenuo si, u Europi su zaista pokazali da imaju kvalitetu. Pa dobro, prvenstvo je tek počelo, tri kola su iza nas, oni su nešto slabije startali, ali to svakako ništa ne znači. Mi dalje smatramo da su oni jedna od kvalitetnijih momčadi u prvenstvu i ništa, vidit ćemo danas kako će se postaviti, mi znamo šta tražimo, po šta smo došli i vidjet ćemo na utakmici. Možda je njihova kvaliteta najviše izražena i najbolje zapravo kroz taj napadački i vezni red, tu imaju iznimno brze motorične igrače od kojih prijeti velika opasnost. Istina, vidjeli smo kroz ove europske utakmice, gledali smo, analizirali smo, znamo koja im je najjača karika i ništa, spremni smo na to. Spremali smo se kroz treninge ovaj tjedan na te stvari, na taj njihov ubojiti napad i mislim da spremili smo se najbolje što smo mogli i da će to sve biti u redu. Što se tiče onih njihovih najisturenijih napadača, igraće ili Marić ili Radonjić, postoji čak jedna opcija da budu i obojica u momčadi, obojica su neugodna za čuvanje. Jesu, slažem se, vidjeli smo i prošle sezone Marić isto da je dao 10 golova za Lokomotivu, Radonjić je bio vani na posudbi, sad se vratio, ali isto stvarno radi se o kvalitetnim napadačima i nadam se da ćemo danas dobro pristupiti u obrambenom dijelu i da neće biti problema.